Posjekli smo jedne rašlje, one su u obliku slova Y i imamo ovdje jednu staru nogometnu loptu, pa ćemo napraviti praćku. Evo sad smo stavili gume na rašlje i postoje dvije varijante. Prva varijanta je da imamo praćku sa duplim gumama. Međutim, to zna biti dosta teško za nategnuti jer boli ovaj zglob ovdje. A druga varijanta je, znači, jednostruke gume, a ove dvije ispod služe kao rezerve. Možemo ih staviti uz rašlje kao rezerve. Ja ću ovu drugu varijantu. Evo, skupili smo municije, znači kamenčića, i sad ćemo isprobati naše novo oružje na onoj tamo boci.